Naša priča je počela 1995. kada tate Cio su preuzeli maslinike obiteljske, 300 maslina starih preko 400 godina, znači naša obitelj se bavila s time od pamtivijeka. Dan danas smo na neki skoro 4000 stabala, buže, rosinjole, žižolere. Dan danas smo u obitelji stricima dvoje djece, Lorenzo, moj tata ima mene i sestru, svi smo u tome, znači trudimo se, radimo u tome. Već je došlo do neke svjetske razine, kažemo, već smo prepoznatljivi na svijetu. U svijetu onoga već ljudi nazovu, hoće naše ulja, hoće uvoziti naša ulja. Tako da trudimo se maksimalno raditi što više može. Naš brend je Meloto, to je nadimak obitelji po ženskoj strani, obitelji Belči. Nona je bila Melota kao nadimak i tako je dobio ime Meloto. Tako da žene su jako bitne u našoj toj cijeloj priči. Momentalno proizvodimo tri monosortna ulja, buža, koja je na svjetskoj razini prepoznatljiva i u Flosole i katalozima i raznim svjetskim takmičenjima. Rosinjola žižolera koju smo revitalizirali prije 9-10 godina. Momentalno imamo 13 starih stabla od kojih smo uzeli reznice i napravili nasad od 300 rosinjola i isto toliko smo napravili žolere. Mi imamo matičnjaci od tih dvije sorte, znači od nas uzmu reznice i tu smo htjeli, to je bio mentalitet od tate i ono što je tata i stric što su htjeli, da budemo prepoznatljivi, vodnjanština Istra, da bude prepoznatljiva po našim proizvodima, ne uvoznim sortama ili uvoznim proizvodima. Naši proizvodi su prepoznatljivi u svijetu po nagradama, bili smo na više smotra i na kućnom pragu tu se može kupiti naše ulje. Te smotre međunarodne su nam otvorile tržište, svjetsko tržište. Momentalno se mogu kupiti i kod nas i u raznim dućanima što imamo, u restoranima, probati po Istri i u inozemstvu, u Austriji, u Njemačkoj. I momentalno ga možete kupiti i u Ekomuzeu, znači naša ulja, i u istarsku kuću u Brikselu.